6. prosinca 1991. snage JNA, popunjene srpskim i crnogorskim rezervistima, pokrenule su odlučujući napad na brdo Srđ, odnosno tvrđavu Imperijal, ključ obrane grada Dubrovnika. Bitke za Srđ intenzivirane su od početka studenoga, kada je grad već bio u okruženju. Jedina veza Dubrovnika s ostatkom Hrvatske bili su gliseri hrabrih pripadnika odreda naoružanih brodova. Upravo su u tim gliserima gradu u pomoć pritjecale male skupine pripadnika 4. gardijske i 114. brigade, samostalnih postrojbi i splitske 9. bojne HOS-a. Malobrojni dubrovački branitelji iz 163. brigade i policije uz pomoć pripadnika 4. brigade i HOS-ovaca odbili su tijekom studenog nekoliko snažnih napada na Srđ. Posljednji veliki napad Jugoslavenska narodna armija pokrenula je u zoru na blagdan Svetog Nikole, kad su kombinirane pješačko-tenkovske snage, potpomognute djelovanjem topništva i ratnih brodova, pokušale sve ne bili osvojili Srđ, a time i grad prije potpisivanja mirovnog sporazuma. Malobrojni domaći branitelji i HOS-ovci, njih 30-ak, u žestokim su okršajima parirali daleko nadmoćnijem napadaču. Prisiljeni povući se u unutrašnjost tvrđave, zatražili su pomoć topništva iz grada, navodeći praktički sami na sebe njihove projektile. Agresor se uz velike gubitke povukao. Bio je to posljednji pokušaj JNA da osvoji Srđ. Zbog neuspjeha i velikih gubitaka, neprijatelj je razornu vatru usmjerio na Dubrovnik i sve obrambene položaje od Sustjepana do Belvedera. Toga dana, samo na povijesnu jezgru palo je više od 600 granata različitog kalibra, tako da nijedno zdanje nije ostalo neoštećeno. Pogođene su Palača Sponza i crkva Svetog Vlaha, Stradun, Franjevački i Dominikanski samostan, gradske zidine, luka i hoteli, a 6 objekata potpuno izgorjelo. U napadu je poginulo 19 osoba, a više od 600 je ranjeno. Malobrojni dubrovački branitelji, vrlo slabo naoružani, uz pomoć pristiglih skupina dragovoljaca, napokon su obranili grad. Dubrovnik je golemom žrtvom osigurao Hrvatskoj potporu međunarodne zajednice i time dao nemjerljiv doprinos njezinu međunarodnom priznanju.